Svi su shvatili da polako se bliži kraj Tuđmanovu razdoblju, ali sad je vrijeme da se ukrcaš malo u taj vlak politički pa da dođeš na vrh. I tu je bilo jedno 4-5 kandidata koji su vrlo intenzivno, svaki na svoj način radili na tome. Sudbina je htjela da Tuđman ne doživi poraz. Tuđman je umro 23 dana prije poraza HDZ-a. Smrtno bolestan, napušten od moćnih inozemnih saveznika, na čelu stranke u kojoj su zavladale podjele i osobne ambicije. Dr. Tuđman se u posljednjim godinama života okrenuo Bogu. Pred kraj života on bio dosta blizak kardinalu Kuhariću. Kardinala Kuharića je iznimno cijenio i sve je pratio što je on govorio, njegove propovjedi i upute. Kardinal Kuharić je bio čovjek koji je strašno respektirao legalitet. Iako je on netko bio predsjednik, onda je on to poštivao. Ali da bi se moglo govoriti o nekakvom prisnom odnosu, nekakvom prijateljstvu, ne. Ipak, u zadnjoj fazi bolesti predsjednika Tuđmana taj se odnos promijenio. To mi je sam pričao kardinal Kuharić. Kaže, ja sam obukao obično svećeničku reverendu i najavio se k njemu. I rekao sam mu, predsjedniče, vrijeme je razmišljati na dušu. I nisam znao kako će me primiti. Vrlo je lijepo odreagirao. Tada je možda nastao ovoga malo intimni odnos Kuharića i predsjednika Tuđmana, jer je onda vidio i tu drugu dimenziju, ljudsku dimenziju. Gospodine predsjedniče, uključujem ovu misu i vaše zdravlje, vašu službu, vaše služenje, dobrobiti hrvatskog naroda i svih građana Hrvatske.